godina, znate da je županija transferira određena sredstva prema općinama na ime subvencija za prijevoz učenika. Ove godine u proračunu je predviđeno 700.000 maraka i danas potpisujemo ugovor sa načelnicima općina, odnosno gradonačelnikom grada Šibenika o raspodjelu tih sredstava. Ugovor predviđa, kao i obično, rokove i obveze vlade, kao i obveze korisnika tih sredstava koje se odnose na pravodobno i namjensko trošenje sredstava. Naše dosadašnje iskustvo pokazuje da su se uvijek redovito predviđena sredstva iz proračuna namjenski trošila, da su općinske, odnosno gradske službe redovito tome izvještavale vladu županije Zapadne Hercegovačke i očekujemo da će to biti tako i ove godine. Vjerojatno će vas zanimati kriterij raspodjele te sredstava, on je jednostavan, dakle mi smo se dogovorili da kriterij raspodjele ovih 700.000 maraka predviđenih proračunom bude broj djece koji izlaze iz osnovne škole, završni razred osnovne škole. I temeljem tog kriterija imamo takvu raspodjelu sredstava, evo ja mogu to sam i pročitati, a mogu vam i dati kopiju ove odluke, da možete biti precizni u vašim izvještavanjima. Dakle, grad Široki Brijeg dobiva 222.775,26 konvertibilnih maraka. Općina Ljubuški 200.603,32 konvertibilne marke. Općina Posušje 169.984,91 marku i općina Grube 106.636,51 marku. Ovo je već redovita stvar, nešto poticaja našim građanima u suradnju sa županijom, to radimo i lokalna zajednica i županija. I smatram da je ovo svakako jedan značajan potrebnost. Ovo sad za sad je dobro olakšano ljudima i roditeljima u pravilnom smislu plaćanja troškova prijevoza. Evo vi govori, nije niko kriv što živi. U potpunosti financiranje prijevoza učenika da rastaviti voditelje u potpunosti što se tiče financiranja prijevoza, a još pa do nekih drugih potpunosti, ali ovo sad za sad je dobro olakšano ljudima i roditeljima u pravilnom smislu plaćanja troškova prijevoza. Evo vi govori, nije niko kriv što živi 10 km ili 15 km od škole, neko živi i km u Ljubuški. Tako da je ovo jedna normalna klasa i na tom treba raditi i dalje. A evo danas čujete što se tiče i poticaja za natalitet i razne načine se to radi. Ja mislim da je ovo jedna od tih mjera koja može mladima biti danas sutra neka garancija da će lakše moći financirati svoju djecu. Ja se nadam da ćemo jednom na dana osigurati besplatne udžbenike za osnovne škole koje nema obrazbe, tako da u svakom slučaju ja smatram da je ugovor o koncesiji, ja mislim da i postoje uvjeti standardi neki kakva vozila trebaju biti. Ja se nadam da to poštuje, koliko ja pratim da za našega uvijek kupuje neke nove autobuse. Ja pa to nisam možda najmoderniji, najnoviji autobus, ali čini mi se da... Ali često vidimo više putnika, to jest djece u autobusu od mjesta i za sjest, većina djece stoji, većina djece je naslonjena na vrata, tako da postoji rizik od ozljeđivanja. To je opet stvar inspekcije, policije i njih da osiguraju sad koliko to postoje, to ne mogu reći, ali treba uzeti računa i da ti stvari. Možete li na to utjecati kako? Ja moram utjecati na sve, ja sam kriv na sve, tako da...
Hvala Bogu, ja ne bježim, naravno da ću i na ovo pitanje koje ti postavio, da ću reagirati kad budemo razgovarali sa... Ne, gledali vode. Prego su te prijavili. Moramo voditi računa i o sigurnosti i djece. A ja sam, mislim da je u pitanju ova tehničke karakteristike vozila, to su stvar tehnički pregleda i ostalo je to malo god računa. Od računa i odgovorni su ako izdaju, kad se davaju vozila, pogotovo ta putnička vozila, treba posebno voditi računa. Sad, još izvore jedna od predstavnog rečenja naše stranke je bilo i pomoć ublažavanju troškova, nije troškova školovanja, odnosno prijevozvučnika. Vlada je u cijelosti ispoštivala to obećanje, dakle od 2014. godine svake godine su bili ovakvi slični ugovori, u značajnom mjeru se olakša cijena karte, snizi cijena karte, tako da je zahvala vladi što je rješenje zahvala vladi što je to izgledivala vlast sredstva se pravi utroše za subfinansiranje prijevoznika u srednjim školama. A ja sam zato što je javne nabavke, to je općine i srba je vlada odluka je transfer na kumovačkom proračunu i predsjednik vlade kaže i kako kolega Kalinić kaže, vjerujemo i da će se steći uvjeti da idući godina razgovaramo i o značajnim sredstvima i sopstvu županijske razvojne kako bi ublažili i smanjili troškove školovanja koji nisu mali. Poznato je da su općine između ostalog odgovorne za materijalne troškove osnovnih škola gdje su financiranje prijevoza učenika i to u općini Grude gotovo 10% općinskog proračuna se izdvaja na ove dvije stavke proračunske. Svakako pomoć i ovakva jedna odluka vlade županije Zapadno-Hercegovačke je dobrodošla, to je pomoć za rasterećenje rashodnih stavki našeg proračuna. Osim odgovornosti za materijalne troškove osnovne škole, za materijalne troškove prijevoz učenika, mi imamo i druge odgovornosti kao što su dječji vrtići, cjelosti. Dakle, ništa drugo dodati nego što su kolege rekli i zahvaliti vladi županije Zapadno Hercegovačke da evo na ovaj način općinama omogućava da lakše funkcioniraju i da njihove rashode ispunjavaju svoje obveze preuzete u proračunima za tekuću i sve ove prethodne. Ja vas također sve pozdravljam, zahvaljujem na interesiranje da pokratit ovaj događaj. Zahvaljujem vladi županije Zapadno Hercegovačkoj, evo i ove godine već ustaljena praksa sufinanciranje prijevoza đaka. Nemam šta posebno dodati osim ovo što su moje kolege rekli, nadam se da ćemo doći uskoro do situacije da u potpunosti oslobodimo roditelje troškova prijevoza i na taj način evo tu diskriminaciju koju možemo nazvati uklonimo između djece koja su bliže školama i udaljenije i moraju plaćati troškove prijevoza. Mi smo to u općini Posušje sve u najmanju moguću mjeru koliko smo mogli da roditelji sufinanciraju prijevoz đaka, a evo, nadam se u budućnosti da ćemo u potpunosti uspjeti financirati prijevoz đaka. Evo, to je to. Hvala.